Gradski vijećnici komentiraju proračun za sljedeću godinu. Čelnik HNS-a tvrdi da prijedlog istog još nije vidio. HZZO opomenuo čak 232 liječnika, bolovanja pod posebnom kontrolom. Provjerili smo kakvo je stanje u našoj županiji. Prema novom zakonu preko student servisa moći će raditi izvanredni studenti. Izgradnja Dubrovačkog studentskog doma samo što nije. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Kao u Saboru i u Dubrovačkom gradskom vijeću uskoro će se raspravljati o proračunu za sljedeću godinu. Prije samog predstavljanja kontaktirali smo gradske vijećnike. Oporba tvrdi prijedlog proračuna još nisu vidjeli, pa nisu mogli ni predati svoje amandmane. Iako još nije predstavljen javnosti, proračun za 2018. već je uzburkao duhove. Prije sjednice na kojoj će upravo financije biti glavna tema, o proračunu smo pitali oporbu u gradskom vijeću. Čelnik Dubrovačkog HNS-a je ogorčen. Prvo moramo znati da je do 15.11. gradonačelnik trebao uputiti prijedlog proračuna na usvajanje, međutim danas je već skoro 1.12. mi taj prijedlog nismo dobili. Poznavajući praksu zapravo da sada u gradskom vijeću kod donošenja nekih važnih odluka svjedoci smo da bi se ovaj put moglo dogoditi da dobijemo na dan sjednice taj proračun. Obradović optužuje gradonačelnika za neodgovorno i neozbiljno ponašanje jer se kaže ide u veliko kreditno zaduženje, a o tome se nikoga nije informiralo. Svjedoci smo priče gradonačelnika koji kaže sjećemo se zajedno za stol pa ćemo zajedno donijeti proračun. Međutim, to se nije dogodilo ni kod rebalansa, to se neće dogoditi ovaj put ni kod prijedloga proračuna za sljedeću godinu. Iz Dubrovačke stranke pak kažu da su prijedlog proračuna vidjeli, o njemu i razgovarali te su se uvrstili njihovi prijedlozi. Ide se u kupnju Vile Čingrije, što smo stalno u kampanji govorili, ali kako smo i mlada stranka, onda se zalažemo i za nadogradnju vrtića Palčica, isto tako područna škola Montovjerna. To su bile neke osnovne stvari koje smo zahtijevali u ovome proračunu, oni su uvrštene i mi ćemo ga naravno i podržati. Raguž vjeruje da će u 2018. krenuti realizacija svih spomenutih projekata. Za većinu stvari je i završena sama dokumentacija, ostaje da se naravno da se izabere izvođač radova i onda mogu krenuti u samu realizaciju. Prvenstveno mislim i na školu Montovjerna, ali i na vrtić Palčicu. Predsjednik Dusre posebno je ponosan što je s Ministarstvom državne imovine dogovoreno preuzimanje Vile Čingrije, jer će građani nakon više godina moći pristupiti toj građevini. U vidu prijedlog proračuna i projekcije za sljedeće dvije godine dobili su i članovi Mosta nezavisnih lista. On je u načelu onaka kako smo mi očekivali, naši prijedlozi su većim dijelom prihvaćeni, naravno prijedlogu proračuna će se još razgovarati, koliko znam i ostali klubovi vijećnika će na isti način dobiti priliku i uvidu u proračun, vjerojatno ćemo imati zajedničke sastanke, on je još uvijek podložan korekcijama. Kristić vjeruje da će na koncu biti prihvaćeni svi prijedlozi, bili oni od vladajućih ili od takozvane oporbe. Otkrio nam je i neke detalje iz proračuna. I biti će tu nekih oko nešto malo više od 100 milijuna kuna kreditnog zaduženja, uglavnom za komunalnu i cestovnu infrastrukturu. Svi dobri prijedlozi se nastavljaju. Ono što je mene zanimalo, znači ulaganja u sportsku infrastrukturu, izrada strategije razvoja sporta, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa na stadionu Lapad, to je ono što ide. Je li proračun uistinu dobar, razvojen i konstruktivan, kakvim ga naziva Kristić, javnosti će biti poznato na sljedećoj sjednici gradskog vijeća, koja će se, kako neslužbeno doznajemo, održati 18. prosinca. Gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković i članovi uprave vodovoda održali su sastanak s izvođačem radova na pročistaču kako bi razgovarali o trenutnim aktivnostima na gradilištu. Ovom prilikom gradonačelnik je iskazao nezadovoljstvo brzinom izvođenja radova te je najavljeno povećanje ljudi na gradilištu i kooperanata, a sve kako bi ovaj komunalni projekt bio dovršen do 1. lipnja 2018. kao što je definirano dinamičkim planom izvođenja radova. Dubrovački taksisti prosvjedovali su danas pred Saborom uz svoje kolege iz Splita i Zagreba. Razlog najavljene moguće izmjene zakona o prijevozu u cestovnom prometu koje bi liberalizirale tržište. Ovaj put taksisti su svoje nezadovoljstvo iskazali mirnim prosvjedom te nisu blokirali prometnice. Hrvatsko tržište rada po mnogo čemu je specifično, ipak zanimljiv je podatak kako je 25% izdanih bolovanja sporno zbog duljine trajanja. Kakvo je stanje na krajnjem jugu zna Nikša Grljević. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje krenuo je u proces kontroliranja bolovanja kojih je, prema nekim pokazateljima, previše te su predugog trajanja. Dom zdravlja izgleda iznimka. Dobro, dom zdravlja je jedna šira priča, dakle između ostalog imamo i obiteljskih liječnika,
ali dom zdravlja ima na našem području samo 30% obiteljskih liječnika, ostali su koncesionari, dakle iz onoga što mi imamo podatke nema nekih odstupanja značajnih od prošlih godina. Čak su možda mislim da su negdje u istim relacijama kao i prošle godine. Tako da ne znam baš da imaju tih takvih pojačanih bolovanja. Mi tu informaciju nemamo. Bazdanova iskustva kroz poduzeća i tvrtke u kojima je radio su dobra. Bolovanja su bila u opravdanim slučajevima. U mom iskustvu gdje sam ja dosta radio u raznim firmama, pa nisam naišao na nekakve velike zloupotrebe bolovanja. Najviše, nažalost, ima nekakvih bolovanja mladih roditelja i majki kojima djeca imaju određene bolesti, nemaju dijete gdje ostaviti, to budu ta kratkoročna bolovanja koja su dosta učestala, a povećavaju se naravno sa sezonom nekakvih viroza, gripa i tako dalje. Jednostavnog rješenja ovog problema i pojave nema. Sama činjenica kad si bolestan da liječnik koji je savjestan će propisat svakome koji je bolestan i koji ima uvjete za bolovanje da stoji kući kao što je to i tako i propisano. E sad, da li ima tu nekakvih težih zloupotreba, ja mislim osobno da ne. Studente u Republici Hrvatskoj ubrzo čekaju mnoge pozitivne promjene. Novim zakonom regulirat će se studentski rad i status, a dubrovačke studente očekuje i izgradnja studentskog doma. Studenti su već desetljećima onaj dio populacije koji se često nalazio na samom kraju promišljanja lokalnih i državnih vlasti, no novi zakon o studentskom radu ide im u prilog. Prije svega on obuhvaća novu grupaciju studenata, to je ono što smo zadovoljni što se proširilo na one izvanredne studente koji su bili ugroženi. Tu se najviše radi o studentima koji su zapravo izvanredni studenti, a ne redovni, iz razloga što nisu upali unutar kvote i oni kao takvi pohađaju svoja predavanja zajedno s redovitim studentima, a zapravo su ugroženi u tom kontekstu da nemaju pravo na smještaj, da nemaju pravo na prehranu, a samim time ono što je najvažnije da nemaju pravo na subvencioniranu školarinu, što znači da plaćaju punu školu. I ovim zakonom mi takvim studentima koji nemaju ugovor o radu, koji nemaju postavljen radni odnos, mi ćemo njima omogućiti da obavljaju studentske poslove. Povećava se i minimalna studentska naknada, no ide se i u smjeru dodatne zaštite studentskog rada. Uvođenje minimalne naknade htjeli zapravo očuvati tržište, znači ne uvođenje nekakve velike minimalne naknade, nego zapravo da tu sačuvamo i zaštitimo one naše najugroženije studente koji su poslodavci iskorištavali, a vidjeli smo po izvještajima i sa satnicama od 14 kuna po satu, što je definitivno jako malo iznos za studente. Novosti se očekuju i u području isplate ugovornih obaveza od strane tvrtki koje zapošljavaju studente. Uveli smo zakonske rokove da poslodavci moraju do 15 dana od završetka posla isplatiti zapravo naknadu koju je student zaradio. Uvedene su jako velike novčane kazne za one poslodavce koji to ne ispoštuju, ali uvedena je regulativa da studentski centri, odnosno posrednici, za one studente koji ne prime plaću od poslodavca, studentski centar će morat će solidarno odgovarati prema zakonu i isplatiti umjesto poslodavaca tu naknadu studentima. Studentski centar u Dubrovniku već je na sebe preuzeo solidarnu ulogu. Mi smo solidarno odgovorni kao posrednici i do sada smo to radili, nikakva naša velika obveza. Mi naravno ime studenta i za njegov račun potraživamo i sredstva putem ovrha, ali vam moram reći da su naši poslodavci izuzetno disciplinirani, jer primjerice na jedno 10.000 ugovora mi na godišnjoj razini imamo do 5 ovrha, imamo 1200 komitenata, onda ne bi uvijek govorio samo o onim crnim stvarima. Naši studenti imaju iznimno visoke satnice, imaju najveće satnice u Republici Hrvatskoj. Čim su tema studenti ili sveučilište, neizbježno je pitanje studentskog doma o kojem se priča već godinama. Studentski dom ide svojim tempom, kao što to smo već obavijestili više puta javnost, natječaj je poništen, međutim se promijenio zakon o javnoj nabavi, vjerujemo da je nekakvih 10 dana potrebno da bi objavili novi natječaj, sami rok otvorenosti natječaja je 40 dana, vjerujemo da ćemo između Svetog Vlaha i Uskrsa konačno početi radove. Vjerujte mi smo najnestrpljiviji jer znamo koliko smo posla do sada napravili. Godinu i pol dana je rok za završetak radova, osigurano je nepovratnih sredstava iz EU, 150 miliona i 900 tisuća kuna za cijeli projekt, s čime smo iznimno zadovoljni. A kako bi ovaj dio društva napredovao, nužni su osnovni preduvjeti, rad i smještaj. Sudeći po najavama, ni to nije na dugome štapu. Memorijalni nogometni turnir Josip Zvonu u organizaciji nogometnog kluba Dubrovnik održat će se ovog vikenda na Lapackom igralištu. Više detalja donosimo u bloku vijesti.
Prijedlog temeljnog kolektivnog ugovora za javne službe konačno je potpisana. Njegova primjena počinje 1. prosinca ove godine. Iz Ministarstva rada i mirovinskog sustava ističu kako je nakon višesatnih pregovora vladinog i sindikalnog izaslanstva potvrđen dogovor oko naknada prijevoza, ali i povišenja osnovice plaće. Daljni pregovori vodit će se oko božićnice, dara za djecu te regresa, a iznosi će ovisiti o gospodarskoj situaciji. Sutra u 10 sati Dubrovčani će svoju podršku pružiti udruzi Kolibrić i prosvjedom ispred palače Sponza. Naime, središnji prosvjed nazvan Spinraza održat će se u Zagrebu u isto vrijeme, a riječ je o pravu na liječenje za sve osobe i djecu oboljele od spinalne mišićne atrofije. Na ovaj način želi se potaknuti vladajuće na iznalaženje načina za rješavanje poteškoća vezanih uz ovo oboljenje. Memorijalni nogometni turnir Josip Zvono ovog će se vikenda u organizaciji nogometnog kluba Dubrovnik održati na Lapackom igralištu. 6. je to izdanje turnira koji se organizira u čast najmlađeg poginulog branitelja Domovinskog rata. Ove godine na memorijalnom turniru okupit će se igrači nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919, nogometnog kluba Župa Dubrovačka, nogometnog kluba Lokomotiva i nogometnog kluba Adriatic Split. Turnir se odigrava u uzrastima kadeta, održat će se i revijalna utakmica, a sudionici turnira položit će i vijence na groblju Boninovo. Ne propustite sutra na programu Dubrovačke televizije od 20 sati pogledati emisiju 1 na 1 koju uređuje i vodi Danijela Demarin Hasanović. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. U prostorijama doma u Gružu već 10 godina okupljaju se umirovljenice koje svoje slobodno vrijeme, kako i same kažu, provode na najbolji mogući način. S njima je razgovarao Nikša Grljević. Poštovani gledatelji, dobrodošli u priču o ljudima od kojih se može učiti. Skromni i samozatajni kakvi jesu, pozvali su nas u svoje prostorije u Gružu. Okupljamo se i spremamo poklone za poslati djeci u ženski đački dom, vrtiću, ođe susjedu Gružu, domu s Kristus nosimo poklone koliko vidite. Onda imamo udrugu Srce zeline koju šaljemo poklone, isto. Onda imamo društvo multiskleroze koje su susjedi. Oni isto izaberu radove pa onda nešto podijele s njima. I s njima smo, evo imamo tu i zahvalnicu njihovu. Ni ove gospođe u najboljim godinama nisu zaboravile grad heroj. Imaju i one poklona za najmlađe Vukovarce. Imam dječji vrtić Vukovar 1. To su mala djeca pa ćemo gledati nešto spraviti i dogovoriti se hoćemo li druga malo više, jer sad ovo što radimo to je već više za starije. Ovakva druženja utorkom i četvrtkom traju već godinama, a sve je krenulo spontano. Ima jedno 5-6 godina. Ima više. Više, možda više. Onda možda 10, ne znam, više to. Ne brojimo godine, gledamo da smo tu. Naš tajnik ovdje, Ivo Jadrušić, bio je tu, imao je prostoriju tu. I ne znam, mene jednom vidio vani pa kaže pa ti mogla doći penzioner, si znali smo jer sam radila na zdravstvu pa me poznao tamo i tako sam došla. I onda sam počela malo ovdje pa su žene, nažalost, ja sam neke zvala, a neke nijesam. Pa me, evo, kojom sam prijateljicu bila stalno, jadna je nikad, baš je njen suprug bio umro, da nije znala kad je došla na vrata, nikad mi to neće oprostiti da je svih dovoljno, ali mene, nju nisam dovela. Gospođa Ivanka nije od velikih riječi, ali je zato vrsna pletilja. Super, pravim papuće. Evo ovako. Starije ljude i za može i mlade. Da se ugri ove dane zimske i burave. Evo rekli ste mi da vi možete to raditi bez da gledate. Mogu. Kako? Lijepo. Nemam pojma, ali te, I tako godinama već? Tako godinama. Gledam film i pletem. I koliko treba za isplest jedan par papuča? Ja doma mogu par na dan, ako i dva, ako malo više sjednem, a ovdje ide sporiti. A koliko je teško, recimo, džemper ili nešto tako isplest? Meni nije ništa teško. 7 dana i ide sve na ruke. U ovako dobroj atmosferi, dok se plete i veze, nastane i zanimljivih pjesničkih uradaka. Dođite žene u klub, dođite žene na ručni rad, utorkom i četvrtkom po 1 sat. Pustite metle, pustite kuhače, zato vam nitko ne daje plaću.
crtajte, pjevajte, družite se s nama, pišite, stvarajte, život nije tamo. Uz karticu i poljubat recite svom mužu, dragi, ja ću biti sa ženama u gružu. Ovakav poziv ne može se odbiti, a vama, drage gospođe, hvala na predivnom druženju. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik, ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.